Nakon jučerašnje rasprave o Brexitu, za koju pretpostavljam da ste vidjeli kako je završila, glavne teme naravno bile su prije svega čuti poruku premijerke May. Njena glavna poruka je da pitanje režima carinske unije na sjeveru Irske za Ujedinjenu Kraljevinu nije prihvatljivo. Dakle, ako bi išlo po tom modelu, onda bi ona htjela da to bude za cijelu Ujedinjenu Kraljevinu. Naravno da je to onda problem za sve ostale članice Europske unije, na taj način se praktički dezavuira koncept unutarnjega tržišta i to nije prihvatljivo. S druge strane, Ujedinjena Kraljevina želi cjelovitu zajedničku izjavu u budućim odnosima i inzistira na tješnjoj suradnji u području sigurnosti, bilo da je riječ o unutarnjoj sigurnosti ili vanjsko-političkoj dimenziji te teme. Zaključili smo da podržavamo napore Michela Barniera, glavnog pregovarača, da smo čvrsti u jedinstvenom pristupu svih 27 članica, da ovaj napredak koji od Salzburga trebao biti ostvaren, nažalost, nije dovoljan, da smo spremni uložiti dodatne napore u pregovarački proces, ali ne a priori fiksirati novi izvanredni sastanak na vrhu na temelju članka 50, jedino u slučaju da se postigne dogovor na razini pregovarača. Ako to ne bude, to će onda biti tek u prosincu na redovitom sastanku. Svi smo izlagali, ja sam također naglasio da već kada, nažalost, postoji Brexit, kada smo angažirani 2 godine, da moramo iskoristiti ovih nekoliko mjeseci koji je ostalo da se napravi takozvani uređeni ili ispregovarani Brexit, jer bi to bilo dobro i za reputaciju Europske unije, a naročito u kontekstu izbora koji slijede i tog 29. ožujka koji je praktički za ugla. Iz sinačnje perspektive, koliko je realno možda neko produljenje roka za Brexit ili naprosto dodatno vrijeme za regulaciju svega što još treba regulirati? Nema šanse da rok bude produljen, dakle on je sigurno 29. ožujka i ono na čemu se paralelno radi, radi se i na soluciji da nema dogovora, dakle taj takozvani cliff edge scenario gdje u 00.01 30. ožujka Ujedinjena Kraljevina postaje treća država. To je najgori mogući scenarij, puno je bolje na cjeloviti način to regulirati i ispregovarati. Ono što se može raditi je vidjeti tranzicijske periode kako da se eventualno nešto što se u ovom trenutku nije uspjelo dogovoriti, dogovori kroz sljedećih godinu dana. Imaš pitanja? Neće pregovarati u okviru istog pregovaračkog okvira, zar ne? On nije dobio nove ovlasti. Ne. Kako će se onda naći rješenje u okviru istoga, ako se dosadne? Pa gledajte, ja mislim da je ponuda koja je na stolu od strane Unije jako dobra za Ujedinjenu Kraljevinu. Više se radi o tome što oni u ovom trenutku mogu prihvatiti s obzirom na unutarnju političku situaciju tamo. Što se tiče ponude od strane Unije, ona je vrlo velikodušna. Pa, imaš pitanje? Jučer najavili, još ste u Parizu zapravo to najavili, o Bosni i Hercegovini. Na EPP-u ja sam, dakle, vrlo temeljito i detaljno objasnio im situaciju nakon općih izbora, a danas u dogovoru sa Tuskom ću to napraviti i ovdje. Mislim da je važno da senzibiliziramo šefove država i vlada na tu temu. Za mnoge od njih ta tema nije u fokusu, to znamo svi jako dobro i zato je dobro da se osvrnemo. Ako vidite koliko vremena posvećujemo pitanju Irske, odnosno Sjeverne Irske, onda je u redu da čelnici EU vode računa i o tome što se zbiva u hrvatskom susjedstvu. Kakvu reakciju očekujete? Očekujem razumijevanje i veću osjetljivost na pronalaženje rješenja za problem koji se trebao naći, a to je dogovor o pravičnom izbornom zakonu koji bi spriječio ovakve scenarije kakve imamo danas. Uvijek za par zadnje pitanje, molim. Moli vezano iz unutrašnje politike, vezano za ove nevažeće glasačke listiće, koja će dalje biti strategija vlade i koji su koraci s obzirom na to da postoje pritužbe da to nije točna informacija, da su ti listići valjani? Ja sam rekao jučer na vladi, dakle, sve ove inicijative, za dvije inicijative, jedna ima 2 pitanja, druga ima 1 pitanje, podnijeli su potpise, oni su detaljno pregledani, APIS i povjerenstvo nadležno za to je napravilo trijažu onoga što je u skladu sa zakonom i onoga što nije. Ministarstvo uprave će omogućiti ne samo ti predstavnicima inicijativa, nego bilo kome zainteresiranu, uključujući i medije, da sami naprave uvid upravo one koji su proglašeni neispravnim, odnosno nevažećima, pa će se svako moći uvjeriti što je istina, a što neko misli da možda nije istina. Hvala kolega. Hvala. Još jedno pitanje, s obzirom da je krivotvorenje potpisa kazneno djelo, treba li Ministarstvo uprave dalje postupati po tome prema državnom odvjetništvu?
Pa dobro, mislim da je ministar Kuščević tu bio jasan, vidim da su i neke stranke već reagirale. Ono što je važno za znati je zaista ta statistika, ali malo smo pratili kako je to bilo kod prijašnjih inicijativa. Nažalost, uvijek ispada da je otprilike 9 do 11% potpisa neispravnih. Hvala kolega, hvala. Vidjeli ste li popit koje pivo ili pojest neki pokrit? Ne. Vidjeli smo da ste sa premijerom Slovenije Šarecom nekako izmjenjivali neke šale i pošalice. Pa normalno smo razgovarali. Nema piva, pazimo na liniju. Hvala. She was very determined. This time I felt there was a lot of energy on her side and goodwill to find a solution. The only thing is that we diverge on a main position. I don't think she has a maneuvering space to allow the customs union to be only applicable for the territory of Northern Ireland, while for the European Union it doesn't seem acceptable to get the entire customs union for the territory of the UK. That's the key dossier. Is it not like a groundhog day for you and other leaders? You come and you hear the same thing and you're not moving forward, and November summit is not happening because of that. Well, there was never really a fixed date for the November summit. What was said yesterday and what is the clear position and the offer on the table of the Union is something which is pretty generous, given the fact that the Brexit is happening one way or the other. My position is that we should all work intensively and tirelessly to achieve a negotiated and orderly Brexit. The cliff-edge scenario is something nobody really desires. It's bad for the UK again. One last question. Do you think Italian budget will be rejected? We will see whether we will discuss this over lunch. Yeah, that's the only opportunity where I see this coming up. But so far we haven't touched this issue. Any concerns from you? You're concerned about it? Well, the key policy of my government has been the fiscal consolidation, so I guess all criteria should be applied to everyone. Thank you very much. Thank you.